Dobar dan svima. Dobrodošli u još jedan recipeci video recept. Danas pripremamo jedan savršeno fini kremasti cheesecake, onaj koji se peče. Cheesecake koji danas radim, radit ću kroz nekakve tri glavne faze. Znači, imam podlogu koju ćemo zapeći i sastojci za podlogu su evo ovdje. Onda imamo tu jednu finu sirnu kremu u sredini sa jajima. I na kraju svega imamo jedan topping i, od Millerama i od šećera u prahu. Točne mjere svega ovoga potražite dolje u opisu videa. Za početak idemo pripremiti podlogu. Cheesecake ću raditi u okruglom kalupu za torte koji mi je promjera 24 cm. Pa si to pripremite također. Druga stvar, znači keksi moraju biti samljeveni, koristim bilo koje petitber kekse imam. Ako ne želite petit kekse, možete bilo koje, može neke integralne keksiće, znači podloga je opcionalna i ovisi o vama. Također nam treba otopljeni maslac i još malo soka od naranče. Maslac sam otopila i prije nego što krenem to sve skupa spojiti, premazat ću sa maslacem ovaj kalup. Znači sa jednom četkicom, sa svih strana, znači i po dnu i po rubovima, platno samo ovako, to je dobro. Za podlogu, prvo ću u veću posudu staviti kekse, ne treba mi mikser u ovom koraku, znači sve ću raditi sa kuhačom, otopljeni maslac. I sada sve skupa moramo samo dobro izmiješati i sjediniti. A da bi se sve skupa lakše promiješalo, da bi da smjesa ipak bilo onako dovoljno fino kompaktno da se izmiješa, dodat ću i ovaj sok od naranče. Znači pa dobro sve izmiješati. Dok ovo radite, sjetite se uključiti pećnicu, znači na 180 stupnjeva. Jer ćemo prije svega ovu podlogu lagano zapeći u toj pećnici, pa tako da sve bude na vrijeme spremeno. Sada ćemo ovu podlogu izručiti u lim. Ovako. I što sad moramo? Moramo je natiskati, znači preko cijele širine ovog lima, znači tako da bude podjednako debelo sa svih strana i najlakše ćete to napraviti evo ili ovako jednom žlicom ili ako imate nekakvu modlicu možete i s njom. Znači laganim potiskom samo ovako prema dolje utiskivati i dok to budete radili tako će se podloga lijepo formirati, a rubove znači konstantno ovako sa žlicom idite prema rubovima jer moramo dobiti i ovaj okvir okolo, znači malo podignuti ovako. S obzirom da smo kalup premazali sa maslacem nije problem, evo vidite da ovi keksi ostaju ovako na rubovima i sada svuda gdje nam fali jednostavno se malo poigrati i sve skupa ovako rasporediti da bude ravnomjerno. Sada ćemo ovu natiskanu podlogu staviti u pećnicu koja je zagrijana na 180 stupnjeva, bit će dovoljno 10 minuta. Za to vrijeme pripremit ću nadjev. Za sirni nadjev prije svega moramo odvojiti bjelanjke i žumanjke, zato što ćemo bjelanjke posebno izmiksati u čvrsti snijeg, a žumanjke ću pomiješati sa sirom i sa šećerom. Žumanjcima dodati vanilin šećer i svu predviđenu količinu šećera pa izmiksati. Sada kada je smjesa od žumanjaka i šećera ovako posvijetlila, dodat ću u dva navrata sir. Ovako, pa promiksati. Tako, sada kada smo to spojili, sve skupa malo još promiješati sa kuhačom, da ne bi slučajno nešto ostalo na dnu. I sada ćemo samo u ovu sirnu smjesu dodati snijeg od bjelanjaka koji smo posebno umutili. Snijeg ovaj put znači neću umiksavati mikserom, nego lijepo polako, ručno sa kuhačom ga.
I upravo zbog ovog postupka naš cheesecake bit će baš onako pahuljasto, podatan, prefin, stvarno. Malo si treba dati truda, ali vjerujte, isplati se. Ja sam u ovom receptu koristila obični bijeli kravlji sir. Znači, možete koristiti recimo i krem sir, ako ga imate, ako ga nađete u trgovini. Tada ćete dobiti još onako glađu strukturu ako radite cheesecake sa krem sirom, ali evo, bit će sasvim ok ako napravite sa najobičnijim kraljim sirom. Nisam primijetila veliku razliku ako radim sa kosnim sirom ili sa onim nekim punomasnim. Evo, ali ispravite me ako grešim. Napravite svoj cheesecake sa nekom možda drugom varijantom i napišite mi dolje u komentarima kako vam je ispalo. Sada na ovu podlogu koja je vreli mi obruč, sam izvadila iz pećnice i sreću sav ovaj sirni nadjev. U ovisnosti kakva jaja imate, ovaj nadjev će vam biti više ili manje žut. Znači ovaj put sam nabavila domaća jaja pa mi je baš ispalo ovako dosta žuto. Tako da vas, ne bi to možda zbunilo, evo, ako nemate domaća jaja, sve zavisi od, upravo od toga da li će biti manje ili više žuto. Sad ćemo ovo sve ovako lijepo poravnati. I za sad je to to, znači sa drugim korakom smo gotovi. Cheesecake sada ide na pečenje, znači na istih onih 180 stupnjeva na koje smo i zagrijali pečnicu. On će se peći, samo malo da ne bi bilo greške. 30 minuta. Znači, nakon 30 minuta ide onaj treći korak. Vidimo se tada. Cheesecake je pri samom kraju i prije toga izmutit ću milaram sa šećerom u prahu. To je onaj završni sloj, treći onaj korak koji ćemo napraviti kako bi nam cheesecake bio još kremasti. Znači, možete ovo mikserom, a možete ovako sa jednom pjenjačom sve sjediniti. Znači, radi se o šećeru u prahu, pa nije potrebno sad dugo trajno nekako miksanje. I idemo izvaditi cheesecake. Znači, pečnicu neću gasiti. I dalje ona ostaje na tih 180 stupnjeva. Ono što ću sada napraviti je, znači sa ovim preljevom od milerama i šećera, samo ću sve ovako lijepo zaliti. Sada još ide u pečnicu na dodatnih 15 minuta pečenja, da se ovaj gornji sloj isto onako lijepo stisne. I tek nakon toga ćemo biti gotovi. I evo ga, cheesecake je potpuno gotov i ispečen. Znači, on se sada mora prvo ohladiti na sobnoj temperaturi, znači najmanje sat do dva, neka stoji vani, i tek onda s njim u hladnjak. I tek nakon što se potpuno ohladi, maknut ćemo obruč. Znači, pažljivo sa nožem skroz ovako uz rub, da bi se obruč maknuo. U ovoj sad fazi, dok je sve skupa vruće, netom izveženo iz pečnice, sve je još uvijek prilično mekano. Evo, vidite i sami da se još uvijek sve ovako mrda kada se pomakne. To će se sve skupa stisnuti kako se bude hladilo i onda ćemo ga lijepo moći vezati na komade i bit će savršeno sočno i kremasto. Ovo je inače moj omiljeni cheesecake. Volim ga više nego one cheesecake koji se ne peku. Jednostavno, preukusan je. Probajte, javite mi u komentarima kako vam se svidjelo i budite s nama neki sljedeći put. Vidimo se!